na telefonu, u spavačoj sobi. Gdje god je internet, tu smo i mi. Radio Nacional. www.nacional.hr. Dolazi gost dana! Gost dana! Ovaj tjedan deseci ljudi su ubijeni, a tisuće ranjene u sofisticiranom napadu Izraela putem komunikacijskih uređaja koje koriste operativci Hezbolaha. Teško je sad utvrditi ove brojke, ali evo, prema nekim zadnjim podacima, najmanje 8 ljudi je ubijeno, a 2800 drugih, uključujući borce Hezbolaha, bolničare, iranske izaslanike u Beirutu, je ranjeno prekjučer kada su pejđeri koje koriste za komunikaciju eksplodirali diljem Libanona. Jučer je poginulo 14 osoba, a više od 450 je ozlijeđeno u eksplozijama walkie-talkie-a, također diljem Libanona. Danas je Izrael topništvom i avijacijom izvršio napade na više ciljeva u Južnom Libanonu. Napadi na ljudstvo Hezbolaha preko sredstava komunikacija koje su koristili bio je samo uvod u novu fazu rata. Ova filmska akcija izraelske tajne službe ući će u povijest ratovanja kao jedan od najsofisticiranijih napada na neku vojsku, u ovom slučaju terorističku skupinu Hezbolah. U 2 dana, pomno planiranom infiltracijom sredstava veze među članove Hezbolaha, Izrael je iz stroja izbacio gotovo 4000 njihovih boraca i simpatizera. Nakon što su kao nosač eksploziva iskoristili pejđere koje su počeli koristiti kako bi prikrili lokacije, znali su da će se poslužiti pomoćnim sredstvima, pa su tako priredili i walkie-talkie uređaje i na taj način poljuljali sustav veza ključan za uspješno ratovanje. Posredno razotkrili su izravne veze Hezbolaha s Iranom zbog ranjavanja diplomatskog osoblja koje je posjedovalo pejđere. Ovu akciju Mosada komentira nam danas gost dana Radio Nacionala, a to je kolega Denis Avdagić, vanjsko-politički i sigurnosni stručnjak. Gost dana! Zvoniti telefon! Alo, zvoniti telefon! Zvoni telefon! Dobar dan, Radio Nacional. Pozdravljamo sada Denisa Avdagića. Denise, dobar dan, dobro nam došao. Dobar dan vama i našim slušateljima. Evo, kako bi izbjegao praćenje izraelskih tajnih službi, Hezbolah se okrenuo bio starom modnim oblicima komunikacije kao što su ti pejđeri i walkie-talkie, no ispada da se ta prednost s jedne strane sada pretvorila zapravo u ogroman gubitak. Upravo tako, mislim, razmišljao sam s čime ovo uopće usporediti. Prva stvar nekako koja mi je pala na pamet bio trojanski konj. Jedna nevjerojatna situacija u kojoj nećemo reći da je Hezbolah desetkovan, on je zapravo praktično smrtno ozlijeđen sa ovom operacijom koja ima doista razmjere koji su ravni spektakl. Jednog dana će se, vjerujem, nekakav veliki, velika hollywoodska uspješnica snimat ove operacije, a vjerujem da će ispisivati se brojne stranice knjiga. Da. U svakom slučaju, ono što ste i vi spomenuli, je jedna situacija koja nije samo bolna Hezbolahu, nego je zapravo i ono što ste upravo spomenuli, razotkrila iranske veze koje naravno nisu tajna, ali ovakvo dokazivanje je ne samo bolno, dakle, Hezbolahu, nego je sad ispalo jako, jako bolno i samom Iranu. Jasno, teško će sada biti objasniti kako su se ti pejđeri našli u džepovima njihovih diplomata, a da oni sa time svime nemaju nikakve veze. Ali ajmo malo probati rastrančirati, da tako kažem, cijelu tu akciju i uopće kako je došlo do tih eksplozija. Naime, to je akcija ovakvog obima, morala je biti, čini mi se, dugotrajno planirana. Dakle, prvo je trebalo izabrati proizvođača opreme i tako dalje. Evo, prema vama, kako je uopće se to sve odvijalo? Pa prva stvar, ono što treba znati, izraelska služba konstantno prati i Hezbolah i njihovu komunikaciju, bilo kako i međunarodnu, i bilo kakvu kupovinu, traženje, bilo čega, tako da u momentu kada su shvatili gdje to ide, nije bilo pretjerano vjerojatno teško složiti operaciju, odnosno naći adekvatne proizvođače i naći način kako da se oni ubace kao posrednici u čitavu priču.
Dakle, sad, naravno, ne možemo znati, ali mogu im dati čisto elegantan primjer kako bi to otprilike moglo izgledati. Primjerice, ako su znali da oni traže peđe za sve što im je trebalo je osnovati posredničku tvrtku i momentalno zakupiti sve moguće raspoložive količine peđera na svijetu. To nije zapravo teško, jer to nije, ne radi se uređaju za kojim vlada velika potražnja, dakle, nema nekakvih pretjerano velikih količina. Recimo, za razliku od peđera, da su htjeli takvu operaciju izvesti sa mobitelima, to bi bilo daleko teže. Mm-hmm. Jer sofisticiranija, velika... da, a i vjerojatno i ta tehnologija sofisticiranija, malo od tih peđera i walkie-talkie. Ne možete usmjeriti na jednu stranu, jer možete praktično iz čitavog svijeta nabaviti takvu tehnologiju, odnosno mobilnu tehnologiju, za razliku od pagera kojih jednostavno ne znam da li možete u ovom trenutku nabrati na dvije ove ruke, na prste dvaju ruku uopće one koje imaju na raspolaganju ili proizvode pagera. Dakle, evo, to je otprilike jedna stvar. Druga stvar, za razliku od država i formalnih vojske kao što je recimo Hrvatska vojska ili ne znam Italijanska ili Izraelska, kada se stvari kupuju se zapravo od proizvođača kojima, a pogotovo ako se radi o komunikacijskim ili ubojitim sredstvima, uzimate od proizvođača za koje ste sigurni da imaju sve potrebne certifikate ili end user certifikate u slučaju ubojitog oružja i drugačija je razina dogovaranja, pregovaranja, ugovaranja. U osnovnom države načelno nastoje, ako je moguće, čak što je više moguće takvih sredstava proizvoditi upravo kod sebe da ne bi bila nekim putem kompromitirana. Hezbollah to nije u mogućnosti, naravno. Mm-hmm. Oni zapravo ne mogu samostalno niti kupovati, moraju uvijek tražiti posrednike i načine na koje će uopće nešto dobaviti da ne bi bilo zaustavljeno, upravo zato što su oni ti koji su krajnji kupci. Tako da, evo kažem, operacija nije bila toliko teška i nije teško zamisliti kako to izgleda, ali je svejedno nešto što je spektakularno u segmentu kad trebate uzeti u obzir da su morali rastaviti na tisuće tih uređaja i staviti unutra ubojite eksplozivne komponente. Dakle, bila je nešto što u formi izvođenja je bilo iznimno teško i moralo se napraviti na način da morate pretpostaviti da će netko neki jedan dio tih uređaja i rastaviti radi pregleda. Dakle, ono što je postavljeno unutra nije smjelo izazvati nikakvu sumnju. Denise, jel mislite da će se uopće ikad saznati stvarno ovoga cijeli taj put kako je stvarno došlo do tih eksplozija? Jer još uvijek se znači razgovara, odnosno spominju različite firme. Prvo je sumnja pala na tajvanskog proizvođača, sada se priča prebacila na Europu, na Mađarsku i da se zapravo cijela priča odvila u našem susjedstvu, dakle preko tih kvantumskih tvrtki. Sami ste rekli da oni moraju imati neke te paravane i neke načine kako uopće funkcionirati. Evo sad, hoće li se to ikad zapravo raspetati kako je došlo do toga? Pa mislim da hoće, sasvim sigurno. Ovo je nešto što, ako ništa drugo, ljudi koji su to planirali, izveli, bi htjeli vjerojatno dobiti određeni znak međunarodne pažnje ili priznavanja za opsežnu operaciju. Tako da možda nećemo krajnje detalje saznati u ovim tjednima ili danima pred nama, ali vjerujem da ćemo možda kroz godinu ili dvije saznat sve, možda će čak netko od organizatora ispisati knjigu po tom pitanju. Jednostavno to nešto što je i za Izraelce stvar, možemo reći, prilike da se da zadive, možemo reći, čitav svijet onim što oni inače nastoje napraviti, komplementirati kako su ove zemlje koje ima najviši stupanj sigurnosti i obavještajnog djelovanja na svijetu. Već ste nešto govorili o tome što ovi napadi zapravo znače Hezbollahu i da je ona neki način trenutno smrtno ranjen. Taj sustav veza će na neko vrijeme biti sigurno onemogućen. Hoće li se uspjeti oni uopće povratiti na neki način u cijelu priču od svega ovoga?
Ma hoće, mislim, to nije sporno, oni i dalje imaju mogućnost djelovanja, ali ona je jako ograničena. Čisto da vam sad probam ilustrirati, najveći dio ljudi je zapravo ozlijeđen na predjelu očiju ili na ruci. Jel? Pager, ako ste ga uzeli u ruku, uzimate ga rukom koja vam koristi inače i kao za... rad na ruka, koristite. Tako zvana. Da, jel? Da. Ona je na oba rača. Mm. Dakle, ozlijedili ste ruku nekoga ko s njom zapravo i je puna snaga Hezbollaha. Mm. Tako da, ili ako su oči ozlijeđene ili jedno oko, dakle, ti ljudi su izbačeni iz ratnog stroja. Mi radi se o iznimno velikom broju ljudi i ljudi uopće koji imaju pedžere, dakle nisu svi pripadnici Hezbollaha imali pedžere, ali su sigurno imali oni koji izvršavaju recimo raketne napade. Dakle, to su ljudi koji su već izvježbani, to su ljudi koji su zapovjednici, to su ljudi koji su medicinski tehničari ili liječnici. Dakle, to su najbitniji ljudi u lancu Hezbollaha i oni su trenutačno, kao što sam rekao, nekako mi se čini smrtno ranjen najbolji opis, ali znate sami, kako se kaže, smrtno ranjena životinja. Je najopasnija životinja, da, do toga ćemo doći. Još prije toga sam vas htjela, Denis, pitati, ima sad, čitamo jel, različite članke na tu temu, analize i tako dalje. Pojedini analitičari smatraju da bi, evo, baš ovo što se dogodilo moglo značajno ohladiti pristaše Hezbollaha koji nisu tako ono maksimalno radikalizirani i izolirati vodstvo od većeg broja simpatizera. Što vi mislite o toj tezi? Ne gledam to na takav način. Oni ljudi koji u Libanonu nisu sretni Hezbollahom, neće sigurno, neće im se ništa promijeniti, a oni koji su zapravo u Hezbollahovoj mreži, oni tu ostaju. Mm-hmm. Dakle, tu se ništa ne mijenja. Mislim da zapravo možemo slobodno reći da većina građana u Libanonu nije sretna zbog postojanja i djelovanja Hezbollaha, ali nisu u mogućnosti ništa napraviti. Mogli bi pričati da ovaj napad da ima malo i veće razmjere od ovih, pa da se sad nastavi konvencionalnim putem, možda bi se našlo snage u Libanonu koje bi iz druge strane onda udarile. Nije nemoguće da dođe jednog dana do takvog nekakvog dogovora sa Izraelom koji bi Libanon htio biti jednostavno pošteđen daljnjih problema uzrokovanim djelovanjem i boravkom Hezbollaha kao organizacije u njihovoj zemlji. Vidjeli ste, ako ste malo pratili, oni su imali i ogromne nestašice struje, zapravo donacijama su uopće povratili elektrosustav u zemlji. Dakle, nije lijepo živjeti u Libanonu, a u velikoj mjeri tomu zapravo pridanio Hezbollah, ali i s druge strane izraelsko djelovanje, obavještajno djelovanje i sabotaže uopće koje oni čine prema Libanonu, upravo ciljajući primarno zapravo sam Hezbollah. Da. I sad da se vratimo na tu smrtno ranjenu životinju Hezbollah, što sada možemo očekivati od njih? Pa oni moraju zapravo uzvratiti, trenutačno sigurno važu kako to napraviti, a da sljedeći udarac Izraela ne bude još veći. Ovo je bilo izuzetno važno za Izrael, ne samo što se radi o Hezbollahu kao takvom, nego zato što je zadnji upad Izraela u Libanon bio nešto što možemo slobodno reći posve neuspješno. Dakle, nisu uspjeli u namjerama, nisu uspjeli ovako naštetiti Hezbollahu kako su uspjeli sada. Dakle, ne samo Hezbollah, nego Iran je sad u situaciji u kojoj oni vjerojatno smatraju da gube nekakav uzdignuti nos, što bi rekli, prema ostalim islamskim zemljama, prvenstveno arapskim ili prvenstveno možemo reći sunitskim, gdje su oni nastojali djelovanjem na Bliskom istoku, odnosno djelovanjem prema Izraelu, pokazivati sebe kao, ako ćemo to tako reći u vjerskom smislu, starijeg, moćnijeg brata od onog sunitskog. Dakle, oni moraju, što bi rekli, spasiti nekako i na neki način svoj obraz, a moraju pritom vagati da im se sljedeći napad ili uzvraćanje, s obzirom da tamo sve funkcionira po hamurabijskom principu, oko za oko, zub za zub,
dakle, da im uzvraćanje ne bude toliko teško da ga ne mogu zapravo niti podnijeti. Zato sam spomenuo, nije nemoguće da u nekom momentu i sami Libanonci kažu dosta nam je toga, ne želimo više biti žrtve Hezbola. U kontekstu ove priče, dakle, o tim uzvratnim napadima da bi osvjetlili svoj obraz, možemo li, odnosno trebamo li strahovati da bi se oni mogli dogoditi, evo, na primjer, u Mađarskoj, koja se spominje kao jedna od zemalja, ne bi rekli, jel? Ne bi rekao. Ne bi rekao. Mislim, jasno je da je stav Viktora Orbana i mađarske vlade prema Izraelu vrlo, možemo reći, pozitivan, da se blago zapravo izrazim, ali ne mogu oni, niti vidim razloga da bi bili primarna meta. Naravno, s druge strane, izraelska veleposlanstva praktično bilo gdje, što se tiče Irana, mogu biti itekako legitimne mete i to se već događalo u kontekstu toga. Zapravo bilo koja evropska metropola sa izraelskim poslanskom i diplomatima može biti meta i mislim da sa prilično velikom sigurnošću mogu reći da obavještajne agencije diljem Europe ozbiljno to i razmatraju i rade planove kako spriječiti, odnosno prati se komunikacija, kako ne bi da došlo do toga. I još dvije stvari vezane uz taj napad. Ono što smo mogli pročitati u medijima da je on zapravo pokrenut ranije nego što je trebao biti, jer je navodno postojala bojazan da će cijela akcija biti provaljena, a s druge strane je zanimljivo da je Izrael pred sam početak te akcije dao neku naznaku Sjedinjenim Američkim Državama, ali nije rekao o kakvom napadu će se raditi. Kako je vaše mišljenje o tome? Pa, mislim da stoji jedno i drugo, inače uobičajena je praksa Izraela da kada bilo kakav napad ili bilo što većih razmjera ili bilo što kada se događa, a da su u blizini američki građani ili vojnici ili američke baze, oni to u svakom slučaju javljaju u Sjedinjenim Američkim Državama, odnosno liaison osobama zaduženim za vezu i za koordinaciju glede toga. Što se tiče ranijeg pokretanja operacija, mislim da je sasvim realno. Nije Hezbollah taj koji je toliko moćan u tom smislu da su sami mogli nešto ili otkriti ili ići u tom smjeru, ali iranska obavještajna služba je prilično jaka i nastoji isto tako pratiti izraelsko djelovanje. Ne bih isključio da su oni zapravo došli do nekakvih saznanja, tako da je ovo napravljeno prije nego što se planiralo. I evo, završit ćemo jednim pitanjem zapravo, dok smo vi i ja, Denis, razgovarali, došlo je pitanje našeg slušatelja. Zašto se ne kaže da je Izrael izvršio teroristički napad, nego se ponavlja sofisticirani napad? Dobro, ovo sofisticirani se odnosilo na vrstu napada, dakle, u smislu tehnologije i načina kako je izvedeno, kaže, nego se ponavlja sofisticirani napad kada je u pitanju isključivo civilna infrastruktura, odnosno oprema. A dobro, to je stvar, naravno, percepcije. Odnosa. Kada govorimo o državama i državnom djelovanju, onda u principu češće izbjegavamo govoriti o nekakvim terorističkim činima nego napadima. U ovom kontekstu mislim da su stvari prilično jasne. Dobro, evo i to smo onda razriješili. Denise, naravno pratimo razvoj situacije, to će se nažalost nastaviti, pitanje samo koje će sve razmjere poprimiti, da, tako da sigurno će biti prigode još se čuti u našem eteru po tome pitanju, a naravno... Nažalost, da, a i ostalim vanjsko-političkim, jer u cijelom svijetu je poprilično uzburkana situacija, ne samo na ovom području. Hvala puno za danas. Ništa, lijepi pozdrav vama i svim slušateljima. Hvala. Doviđenja. Gost dana Radio Nacionala danas je bio kolega Denis Avdagić, vanjsko-politički i sigurnosni stručnjak, a gosta dana i cijelu ovu priču za vas je kao i uvijek pripremio i uredio kolega Branko Kuzale. Otišao gost dana! Osu nema ga više, osu čovjek doma!